od članova koji su napustili Hrvatsku seljačku stranku iz ovog ili onog razloga u razna vremena. Ovoga trenutka evo imamo deklaraciju potpisanu od 6 hrvatskih seljačkih stranaka koje su spremne na ujedinjenje. Znači, naš cilj je od 6 stranaka napraviti jednu stranku koja će objediniti. Naravno, postoje još druge hrvatske seljačke stranke koje ovdje nisu potpisale, ali s njima se vode razgovori, tako da ćete uskoro doživjeti jedan novi HSS koji će voditi onakvu politiku kako su ju vodili Radići i svi velikani hrvatske seljačke stranke koji su za tu stranku koja je stara 120 godina neki dali život, neki bili zatvarani po logorima, zatvorima, zbog toga što su se borili za dobrobit hrvatskog naroda. Ovo što danas imamo i način na koji predsjednik stranke vodi stranku nije nikako borba za dobrobit hrvatskog naroda, jer niste čuli niti jednu raspravu konstruktivnu od njega u Hrvatskom saboru oko nekog problema u ovih 8 godina. Samo ste čuli vrijeđanja, napadanja, što je i dovelo do rejtinga stranke gdje on danas je. Nije bitno biti samo zastupnik u saboru, jer kruha ima izvan sabora. Bitno je očuvati vrijednosti koje Hrvatska seljačka stranka baštini. Ja bih vam sada pustio da se svako od kolega koji su danas došli kratko obrati, da kaže neko svoje mišljenje. Evo, ko želi.